agencije posebice koje se bave školskim putovanjima, znači ekskurzijama. Pa ja bih prije nego, Marko, što odgovorim na ovo tvoje pitanje, javno i glasno rekao hvala UHPI i predsjedniku Tomi Fajnu na svom angažmanu koji je učinio do sada, a Ministarstvo turizma ga poduprlo u tome i na tome također i njima hvala, da otprilike 6,5 tisuća djelatnika u turističkim agencijama u Republici Hrvatskoj ne ostanu na cesti. Svi oni koji se malo bolje bave turizmom, onda znaju na koji način i kako turističke agencije, pogotovo ovi DMC-evi, funkcioniraju i ove outgoing putničke agencije. Znači, činjenica je da kad ja sam roditelj pa ću ići mi dijete na ekskurziju, činjenica je da ta naša agencija, bilo koja XY, može se zove kako god, ona mora platiti depozit tamo negdje u Grčkoj, u Španjolskoj i tako dalje. Ako je putovanje avionom, onda se mora platiti depozit za taj block seats i da, morate znati kad je grupno putovanje, a zrakoplovom da je karta skuplja nego li možda ako bukirate preko stranice, ne znam, te aviokompanije. Zašto? Zato što su takva EATA pravila. Postoje u normalnim uvjetima, ne pandemije, postoje ugovori o otkazu putovanja koji onda pokrivaju ovo, međutim, u ovoj nenormalnoj situaciji uistinu te agencije nisu dobile povrat novaca i kako nema cash flowa, mislim to je zakon jednostavno ekonomski, kako nema cash flowa, oni nisu mogli vratiti u jednom trenutku sve te iznose i da nije bilo vaučera. I sad nemojte samo reći, i odmah bih tu rekao, nemojte sad govoriti, ali bilo je godina prije kada su oni kupili. Gledajte ovako. I Lufthansa, kao kompanija od strateškog interesa za Europu, a ne za Njemačku, već za Europu, je davala vaučere. Zato što također živi od cash flowa. Novi zakon, i hvala Tomi što će to sad ući u saborsku proceduru, država će stati za putničke agencije u ovom smislu, znači tih, pogotovo ekskurzija, a tu se najviše radilo o ekskurzijama, i u tom smislu će naši putnici dobiti novce natrag, a država će za kredite koje će putničke agencije dići stati iza toga.